Pa nešto se sigurno neće, s nekim projektima se sigurno neće ići u realizaciju, ali ja bih volio da se nastave ovi svi važni projekti, ali da konačno odustanemo od toga da smatramo da je infrastruktura sve. Za koga gradimo infrastrukturu? Za one koji će doći s istoka ovdje živjeti? Za strance, umirovljenike koji će u Hrvatskoj kupovati vikendice i tu živjeti? Ili gradimo infrastrukturu za naše ljude? Je li hrvatski čovjek u središtu svih naših politika? I nije to nikakav šovinizam. Dakle, isto kao što svatko od vas više voli članove svoje obitelji nego što voli mene, isto kao što i ja volim članove svoje obitelji više nego što volim vas, tako isto ja kao hrvatski političar više volim i više držim do hrvatskog naroda, do interesa hrvatskog čovjeka i želim da Hrvatska bude većinski država hrvatskog naroda. To nije uopće sporno, to se danas pokušava nametnuti kao nešto sporno, ali evo, živimo u takvim vremenima, u vremenima u kojima se tvrdi da i muškarci mogu rađati, tako da ništa ne čudi.